Na poziv mještana naselja Humac kod Gornjeg Vakufa Uskoplja, danas smo posjetili veliko radilište na rijeci Vrbas. Riječ je o montaži jaružala, velikog stroja za ispiranje zlata i drugih metala od strane jedne firme iz Sarajeva, čiji su vlasnici Malezijci. I radnici na radilištu su Malezijci koji ne znaju ni engleski ni bosanski jezik. Ogroman stroj koji može isprati na desetine tisuća prostornih metara šljunka već je postao strah za mještane koji nitko ništa i nije pitao. Stavite se i kažete, da li znate što se radi u Vrbasu? Ja sam Janja Brnada, stanovnica Humca. Mi ništa ne znamo šta se ovdje zbiva, samo smo vidjeli bager da je došao kopat na sred Vrbasa. I jednu veliku rupu iskopo i ogradio tu rupu pjeskom. Uh-huh. I poslije smo vidjeli da su ovi došli, da su tamo nešto varili, zavarivali, dok nisu ovo unutra u Vrbas stavili to nešto za, ne znam šta radi, uglavnom su onaj, devastirali ovaj naš Vrbas da sutra neka budu poplave, cijelo će selo poplivati. Niko ništa ne zna. Niko nije obavijestio. Jel vas itko išta pita, obavijestio? Niko. Samo smo mi vidjeli taj bager, poslije su došli ovi ljudi, evo rade to što radi. Moje ime je Mario Šipić. Evo, kao što vidite ovdje iza nas, su došli neki veliki strojevi za, vjerovatno, za izvlačenje nekih ruda, to je zlata. Evo ovdje mještani uopće nisu bili upoznati sa tim, mjesna zajednica isto nije bila upoznata sa tim, javna rasprava nije bila. Mi kao ispred Hrvatske republikanske stranke smo predali zahtjev putem parlamenta za federalnu inspekciju vezano i za rudarstvo i za okoliš, pa evo očekivamo da će se oni u što kraćem roku nama javiti, jer agencija za slivno područje rijeke Save je dala izjavu da se tu kao čisti Vrbas, ali ovdje, kao što vidimo na terenu, baš i nije taj slučaj. Ovdje su došli neki teški strojevi koji em što smetaju okolnom stanovništvu, em je bučno. Ali mi smo čuli da je ovo stroj za ispiranje zlata. Pa i mi smo tako čuli, meni je u prvi mah bilo smiješno, ja ovom susjedu jednom rekla, kad mi je rekla, govorila, ma nemoj da te neko čuje, meni je to smiješno šta se to radi. Ja sam stvarno, a vidite vi sad šta se, nešto je sad, šta je, nemamo pojma. Mi ne znamo, samo vidimo mašine, vidimo sad da se radi od jutra do neki doba noć, ujutru, prije 7 sati pođu rada, cijelo selo nema mira. Pa smetali, naravno da smeta. Pa normalno da smeta, mašine rade, bager radi, to zvrči, čuje se. Smeta, a što ste vi kao selo poduzeli, evo? Pa ništa, mi evo naše predstavnike, hoćemo da nam oni se pobrinu, a mi ćemo svi ako bude trebalo izići da se bunimo. I bunit ćemo se, normalno. Jer je nevjerojatno da u sred rijeke montiraju stroj. Normalno, a koliko su oni rupu dole još sred rijeke iskopali? Jeli? Ne dao Bog da neko unutra upani. Smeta jednostavno i ljudi su se pobunili i traže odgovore. I zato smo i mi, evo, tu da pronađemo jednostavno istinu što se ovdje događa, jer ovdje niko ne zna šta se radi. U vašem dvorište, jel? Pa evo, tu ispred kuća, vidite da su tu kuće odmah do tih strojeva, ja ne znam iskreno ni što je to sada tu, što se točno radi, ali evo zato pozivamo federalnu inspekciju da dođe i da nam dostave te koncesije, te dozvole što su oni dobili, pa da mi možemo na osnovu toga činiti neke pravne korake ili nešto da se suprotstavimo to. Ali evo, zanimljivo je da ni jedna udruga ribolovaca, ni Bugojna, ni Gornjeg Vakufa Uskoplje, ni Donjeg Vakufa, nitko ne reagira ili oni ne znaju za to možda. Pa je, to su, tako smo mi prvu reakciju napravili. Jednostavno nismo mogli da vjerujemo da ribolovna društva ili ekološka društva nisu već tu, pa da onaj, umjesto nas, da i oni dođu ovdje, da se i oni raspitaju šta se ovdje radi s našim Vrbasom, jer sada da li je tu politika umiješana, koliko duboko ide ta politika i u ta udruženja, to isto treba da se vidi, zašto nije niko tu. Bagerom kopali, zagradili su sve pjeskom, no vidi se ondje, sutra kad poplave bile, cijelo selo tamo poplivalo. Kad bi Vrbas nadošao. Da. Pa imate li vi predsjednika mjesne zajednice ili nekoga
Pa imamo, ja? Imamo. Već se to ko nešto malo poduzmo, ali ništa. Opet mali čovjek ne može ništa, to je samo općina kriva. To je općina Gornji Vakuf, neko iz općine Gornji Vakuf je to nama napravio. Sad mi ne znamo ništa drugo. Eto. To je to. A kako to se zove ova mjesna zajednica? Pavić polje, Uskoplje. A Pavić polje, Uskoplje. Ovo je Skopavska, Uskoplje, ona, teritorij. Da. To je to. A ispod mosta je Bugojno. Uh-huh. A ovo je Uskopavska teritorija. Pa kako ribare, evo, ni jedne općine se... Pa nema sad nikoga. Ne bune ništa. Ne, ja vam to ništa ne znam. Ja stvarno, no, nemam pojma. Jer šta mi znamo šta se zbiva, šta veliki rade, ko da nama će neko nešto reći. Mi samo znamo da mi ispaštamo. Ja, imate strahove. Pa normalno, normalno. Mi sad nemamo baš neke ovdje da imamo djece, ali imamo, Bože. Kad nam naša djeca dođu danas, sutra, izagaće se ovaj Vrbas. Nećemo ni mi moći ovdje ostati, kamo li neko drugi. Zanimljivo je na kraju napomenuti da je firma osnovana u veljači ove godine u Sarajevu. Postavlja se pitanje je li u BiH ima domaćih firmi koji su sposobne očistiti rijeku Vrbas ili radnici moraju dolaziti iz Malezije. Agencija Vodni sliv rijeke Save ne može dodjeljivati koncesije, a kantonalna vlada nije smjela prenijeti koncesiju za istraživanje i eksploataciju zlata na novoga vlasnika bez javnog natječaja. S druge strane, brine da se ne oglašavaju ni ribolovci ni ekolozi, kao da je svima svejedno što se devastira rijeka Vrbas.